Nama LGBTQ osobama i Zagreb Prideu, kao organizaciji koja polazi od queer feminističkih i antifašističkih vrijednosti, je borba za reproduktivna prava iz više razloga bitna. Prvo, ona se izravno tiče mnogih lezbiki, biseksualnih žena, queer žena i osoba drugih identiteta i njihovog prava na donošenje odluka o vlastitoj reprodukciji. Drugo, reproduktivna prava spadaju u šire pitanje tjelesne autonomije, koje se najviše dotiče interspolnih i trans osoba. U njihova se tijela intervenira mimo njihove volje, izlaže ih se raznim nepotrebnim pregledima ili mi se pak negira mogućnost intervencija koje bi im drastično poboljšale kvalitetu života. Dakle, borbu za pravo na tjelesnu autonomiju treba proširiti, a pravo na pobačaj zaštititi i omogućiti da on bude dostupno svima, neovisno o socioekonomskom statusu. Mi feministkinje i queer aktivistkinje... Dakle, mi feministkinje, queer aktivistkinje, kao i LGBTQ osobe općenito, često služimo kao meta neokonzervativnih inicijativa koje se tobože bore za obitelj. Međutim, te inicijative često uopće ne zalažu za socijalno stanovanje, za svima dostupno zdravstvo, za svima dostupne vrtiće, za adekvatno plaćen rad i općenito za sve one servise koje bi svima omogućili i olakšali izdržavanje i brigu u obitelji. Upravo suprotno, one često podržavaju i rezove na području socijalnih politika. Ugrožavanjem tih materijalnih preduvjeta koje značajno potpomažu uzdržavanje obitelji, nastaje potreba da se ponajviše žena ideološki izmanipuliraju da prihvate još više tereta reproduktivnog rada. Kako bi se to postiglo, između ostalog, koriste se razne apstraktne i prazne vrijednosne kategorije poput svetosti i života. Istovremeno, napadaju se skupine poput LGBTQ osoba koje se konstruiraju kao tobožna prijetnja tim vrijednostima. Zato mi trebamo neprestano upozoravati da se tu ne radi o zaštiti života i obitelji, već upravo o napadu na život i tjelesnu autonomiju mnogih osoba. Mi nećemo odustati od dosad stečenih prava, poput prava na prekid neželjene trudnoće ili prava na sklapanje životnog partnerstva. Nastavljamo se boriti protiv rezanja koji idu na račun žena i najranjivih skupina u društvu, kao i za proširivanje definicije obitelji koje će uključivati sve obitelji i za definiciju života koja neće nikome ugroziti pravo na odlučivanje vlastitom tijelu.